Draga braćo i sestre, dragi vjernici, netko je rekao, uzalud je naš život i sve ovo što prođe, ako nismo jedno učinili, a to je postali sveti. Uzalud koliko si završio škole, mada je škola dobra. Uzalud ako si postigao bilo kakav sportski uspjeh. Uzalud ako si imao obitelj i puno djece. Uzalud ako si imao i prijatelje. Uzalud ako si imao i dobar posao i bio cijenjen i moćan. Sve je to ništa i to je prašina ako nisi postao svet. Mi smo na ovoj zemlji samo zato da postanemo sveti. I mi smo stvoreni da Boga ljubimo, da mu se potpuno predamo. Lijepo je ljubiti ljude i čovjeka, ali čovjek nije onaj kojeg mi prvi trebamo ljubiti, već Boga. Bog je izvor ljubavi. Bog je stvoritelj, a ljudi su samo stvorenja. Zato su ljudi mnogi nesretni, jer su svu svoju ljubav usmjerili prema stvarima ili stvorenjima. Ne može nikad čovjek dati onoliko koliko Bog može dati. Ne može nikad moje srce čovjek ispuniti koliko Bog. I zato ljubiti Boga, to je zapovjed. Svim srcem, svom snagom, svim umom svojim, a bližnjega kao samoga sebe. Ali Boga ljubiti svim srcem, svom snagom, svim onim što ti jesi, što imaš. Mnogi ljudi to rade drugim ljudima ili stvorenjima, ljube samo osobe i potpuno se daju za osobe, a zaborave Boga. I to je jedno veliko siromaštvo, da vidite ljude koji trče za ljudima, pa makar to bio muž, žena, djeca. To je siromaštvo, jer Bog je najveća ljubav. Bog je prvi kojeg trebam ljubiti, jer Bog me je stvorio. Ovi me svi posuđuju u ovome svijetu, i roditelji, i djeca, i muž, i prijatelji, ali Bog je mene želio. Bog je mene želio. Bog ima sa mnom plan. I zato biti svet, to je Božji plan za tebe. I vaš će život, kaže, se oblikovati prema načinu na koji ga vi vidite. Kako vidiš svoj život? To je glavno pitanje. Gdje se vidiš? Što želiš od svoga života? To svako pitanje, ovo pitanje muči svakog čovjeka. Ali upamti, tvoj će se život oblikovati prema načinu na kojega ti vidiš. Netko ne želi puno dati u ovome životu. Netko želi biti prosječan. Netko ne želi biti svet. Ali blago onome tko poželi biti svet. Blago onome tko svoj život potpuno posveti Gospodinu i svetosti. To su najljepši životi. Najljepši su životi zapravo sveti životi. Biti svet. Zato svetost se može postići, ali u prvom redu ako ljubimo Boga, a onda tek ljudi. Zato koliko je putova do Boga, koliko je ljudi. Danas ljudi previše žive po obrascu. Ili će svi u svećenik, ili će svi u obitelji. No nije baš to tako. Postoji možda i treći put. Ali opet budi u onome putu kojeg si izabrao. Biti svet znači ljubiti Boga iznad svega. Samo se Gospodinu darovati. Darovati mu svoje srce. A onda i ljudima. Evo Isuse, hvala ti svako jutro kad ustanemo što imamo čežnju da budemo sveti.
unatoč svim svojim slabostima i manama, jer svetost je doista nešto najljepše. Jer sve ćeš na ovoj zemlji ostaviti, i svoju karijeru, i svoju obitelj, i svoje prijatelje. Možeš se ti osigurati s prijateljima i sa djecom, da imaš puno djece, a na kraju opet možeš umrijeti sam. Kad pitate ljude, kaže imamo puno djece, nećemo biti pod starost sami. A koliko njih u doba korone umrlo sami, pored toga što su imali po 5, 4, 3 djece. A tko ima Boga, on nikad sam ne umire. Zato je Ratzinger kad je umirao rekao one lijepe riječi na kraju: Isuse, volim te. Mi bi to možda rekli roditeljima, djeci, supružnicima, prijateljima, a te se riječi u prvom redu govore Bogu. Zato je on rekao u samom času smrti, prijelazu: Isuse, volim te. Tebe, Isuse, volim.